Dobro jutro, došli smo malo vježbati još zadataka iz osnovne tehnike. Hajmo početi. Danas ćemo malo više raditi zadataka iz Šehovića, pošto njega vi osim grupe eventualno EF gotovo nikad ne rješavate. Ali za početak nešto malo poznatije iz Kuzmanovića. Znači, polovlja 14-3. Zadatak 11. Idemo nacrtati ovakav jedan element. Ovdje je točka T. Imamo zadane nekakve polumjere. Ajde malo tiše. Kaj vas muči? Ovo je iz Kuzmanovića. Sve ostalo će manje više biti iz Šehovića. Dakle, imamo nekakav element, polumjer ja 1 na 2. U tom elementu teče struja u ovom smjeru. Dakle, ovako. I u smjeru kazike na satu i obrnuto, zavisi u kojem dijelu. Zato kaže sljedeće. Odredite magnetsku indukciju u točki T koju stvara struna petlja na slici. Ajde, dan među ispita je da čujem ideje kako će to riješiti. Dobro jutro, bajdaj. Reci. Ok. Dakle, za formulu za kružnu petlju, za svaki ovaj element, kroz dva, dalje. Da li zbrajamo, oduzimamo? Dobro. Ok. Znači ti bi uzao ovo kao referentni poziv, tj. Koji će biti veći, ko će stvarati veću indukciju? Tako, zašto je bliže. Znači ovo stvara veću indukciju, ovo stvara manju, oduzimamo od ovog ovo. A šta je s ovim dijelom? Zašto nula? Pa dobro, može i tako, ali inače generalno to bi bilo nula svakako. Objasnit ćemo zašto. Znači svakako kombiniramo dva modela. Znači jedan je za magnetsku indukciju kružnog zavoja jednog. To bi bio znači, model formula V0i kroz 2a, gdje nam je a polumjer nekako kružnog zavoja. E sad, pošto mi imamo samo pola ovog zavoja, onda zapravo rekli smo ovaj manj, ovaj bliži element, dakle indukcija je veća. E sad, ovo je za puni kružni zavoj, ovo je bio znači pola. Od te indukcije oduzimamo ovu. E sad, rekli ste, ovo tu je nula. Razlog je bio zato što su na kraju krajeva struje suprotne između ostalog, što je ok na kraju krajeva razlog jer su simetrične jednako udaljene. Ali čisto da malo se podsjetimo i generalno, zašto bi iz ove točke ovaj element inače imao indukciju nula. Znači, model za indukciju nekakvog pravca, znači formula nam glasi ovako, to ona sa kosinusima. Gdje nam je a udaljenost od tog pravca. Dobro, prva, naša udaljenost od tog pravca nije konstantna, ali čak i nevezano za to. Koliko bi bili kutevi prema ovim rubovima, s obzirom na točku T? Kutevi. Kutevi nisu baš nula. Znači imaš poveznicu s ovom točkom, poveznicu s ovom točkom, kut je 180 stupnja svaki. Ja. Kosinus sa 180 je minus 1 i minus 1. Ali kažem, opet je problem to što je ovo tu izvedeno. Znači, ovaj zapravo model se izvodi tako da se može odrediti fiksna udaljenost od
ovog pravca. Ovdje zapravo to ne možemo. Da ga idete izvojiti na ovaj način koji se tu dešava, znači preko integrala, dosta su bile ove stvari pokratile. Ali. Znači dobro ste da je indukcija jednaka nuli. Ali da, dobro da ste, dobro je to što ste primijetili, to je jako dobro za četvrtak ujutro. Da, s obzirom pošto ovdje imamo u ovom dijelu struju u ovom smjeru, a ovdje struju u ovom smjeru, što su zapravo suprotni smjerovi, a jednako su udaljeni od točke te oba pravca, da bi svakako smjer magnetske indukcije bio takav da se poništava. A, jedno pitanje, koji je smjer magnetske indukcije od točke T? Da mislim, da tražimo ujedno, da se traži smjer vektorski, da ga trebate izraziti. Prema vama, znači što smo rekli, pravo desno vika, ili je prema vama? Prema unutra. Ok, zašto? Tako je, ovo je jači. Znači, kad bi ovo otpisali vektorski, onda bi ovo tu izgledalo kako? Svako si ucedete nekakav koordinatni sustav, da se podsjetite koje su vam osi, x, y, z. Onda je ovo tu je indukcija ovog manjeg zava, onda je jedinični vektor smjera koji? Ide, znači, pravo desno vika u smjeru struje, palac pokazuje smjer magnetske indukcije. To je minus i. Ok. A za... A onda zapravo ovu magnetsku indukciju sad, ako pišete vektorski, ne oduzimate jedno drugo, nego oba skalara pišete pozitivno, a onda će se zapravo jedinični vektor smjera odrediti da li se oni zbrajaju ili oduzimaju. Znači ovdje bi bilo plus mi 0i kroz 2a2 puta 1 polovina, a jedinični vektor smjera je i. I sad, kao što vidimo, skalarno smo izrazili indukcije, ali zbog smjerova indukcije vidimo da se one oduzimaju. Znači, može i taj pristup. To jest, ovo bi bio bolji pristup, definitivno. Da se od vas traži, kažem, ako zatak, čim zatak kaže i smjer i iznos, vektorski račun. Ako ide iznos, onda se možete ovako sa plusa i minusom baratati. Dobro? Ovo se samo izrazi zapravo pomoću formule. Brojeva nemamo. Mi 0i kroz 4 dobijemo točno 1a2 minus 1a1. I. Dobro, je li ima kakve pitanje vezano za ovo? Nitko. Ok, ako ne, pogledat ćemo još jedan zatak iz Kuzmanovića i tu zapravo nakon toga se prebacimo na Šehovića. Danas ne gledamo ne znam kako teške zatke. Poanta je samo da još malo ponovimo stvari. Da se ponovimo osnove vezano za ovaj dio gradiva. Zatak broj 22. Dakle, imamo sustav od dva linijska vodiča. Očito beskonačno duga, jel? Te imamo točku T. Ova udaljenost je A. Ova udaljenost je A. Onda ova udaljenost je B. Struja I od 1. Struja I od 2. Koliki je iznos magnetske indukcije u točki T koju stvaraju dva duga struna vodiča? Zadano je I od 1 je 2 ampera, I od 2 je isto 2 ampera, A je 2 cm, B je 5 cm. Dakle, odmah ovo metre, 2 puta 10 na minus drugu metara, 5 puta 10 na minus drugu metara. E sad ovako. Ovo
ovaj zadatak se da zbog činjenice da su obe struje jednake riješiti trigonometrijski. Riješit ćemo ga tako. Onda ćemo promijeniti to, tada ćemo promijeniti ovu jednu struju, tada zapravo ne možete to toliko riješiti, nego ćete morati preko jediničnog vektora da malo to isto provježbamo. Okay? Ajmo prvo jedan način. Koji je svakako smjer magnetske indukcije u točki T? Šta smo rekli? Kako je računalo? Znači, pravo desno vika, nakon spojnice si nacrtate. Dakle, palac u smjeru struje, prsti pokazuju smjer magnetske indukcije. Znači, u točki T magnetska indukcija koju uzrokuje ovaj vodič je kakva? Okomite na ovu spojnicu, tako. B1. Dobro. A magnetska indukcija koju radi ovaj vodič, isto okomita na ovu spojnicu. B2. Ono što bi trebalo biti očito, zbog činjenica da su udaljenosti jednake i zbog činjenica da su struje jednake, da će magnetske indukcije biti zapravo skalarno jednake u ovom konkretnom slučaju. Opet pravim. To je samo zato što su struje i udaljenosti od ove točke jednake. Znači one su skalarno jednake, jedno što im se razlikuje zapravo jest smjer. Što nam to govori u vezi ova dva vektora i njihovom zbroju? Da kad se zbroje, kojeg je onda zbroj smjera? Direktno dolje. Tako, znači ima jedinični vektor, da, y os, ali minus j, jel? Znači svako će smjer rezultante biti na ovoj osi. Evo, vamo. Drugom bojom sad. Ja, ovako. Dakle, kada se ili ovaj vektor ili ovaj vektor prebaci na drugu stranu, dobit ćemo rezultantu. BT nazovemo to. Dakle, BT će svakako biti skalar sa jediničnim vektorom minus j. Sad je samo pitanje, a koliko je onda skalar jednak? Slobodno se nacrtate ovakav jedan trokut. Da se podsjetite. B1, B2. Znači sad crtam recimo ovu polovicu. Ja? Rekli smo da je ovo ukupno BT. Što znači da je ovo tu BT pola, ovo tu je BT pola. Dobro? Ovo je jednako kraćan trokut. To smo utvrdili čisto iz ove činjenice. Da su skalari B1 i B2 isti. Okay? Što znači da možemo gledati ovaj tu trokut samo. Da bi začunali poveznicu između BT i B1. Kažem, zbog činjenice da znamo da je to jednako kraćan trokut, znamo da zapravo visina raspolavlja ovu hipotenuzu. I sad, ako gledamo ovaj trokut, onda bi nam trebalo postati jasno da ako možemo izraziti ili ovaj kut nekako, ako ga možemo dobiti, da ćemo automatski moći izračunati poveznicu između ovoga i ovoga. Kako ćemo dobiti neke ta dva kuta? Da li imamo ideju? Zapravo nam trebaju kutevi naših vektora B1 i B2. Slušam, ideje. Kosinus čega? Pazi, imajmo da sad trenutno znaš samo izračunati ovo. Znamo ovaj kut na 90. Ok, ovo je 90, dalje. Imamo A i B. Tako je, imamo A i B, znači imamo ih hipotenuzu realno. Ok, koji bi ti kut onda izračunao tu? Ovaj, i onda? Znači... Aha, znači, on, kolega želi reći da je ovaj kut jednako ovome. Ako to kojim slučajem ne vidite odmah sada, znači ovo tu. Ako to ne vidite, ono što smo već pričali, nekad ne morate nužno se igrati geometrije, možete samo zamisliti kako se ovaj kut od 90 stupnja recimo miče. Znači ako ga rotirate, doći ćete do ove situacije. Što ga više rotirate, što se ovaj kut povećava, ali smanjava, to zapravo vidite da je poveznica ovog kuta direktna. Ja? Znači ovaj kut je ovaj kut, definitivno. A što znači da možemo povezati ovaj dvije varijable s obzirom na ovaj kut. Koja je to funkcija? Kosinus. Ovo je hipotenuza ovog trokuta.
kosinus od alfa jednako je bt pola kroz b1. Što znači da je bt jednak skalarno 2b1 kosinus od alfa. A na kraju krajeva alfa možete ili izračunati ili možete ovaj kosinus od alfa tu izraziti. Kosinus od alfa je iz ovog trokuta jednak čemu? A kroz, nazovimo ovo C kao našu hipotenuzu. To je ne A kroz C, B kroz C, tako. B kroz C. Gdje je C jednako koren iz A na kvadrat plus B na kvadrat. Dobro. Je li ima za sada kakvi pitanja nekakvi? Dobro. Što znači da naš B od T možemo izraziti. Čemu nam jednak B1 generalno? Mi 0i kroz 2pi puta C. To je dobro, A, R, što god. Zapravo udaljenost, da, u ovom slučaju C, udaljenost, ispričavam se, nisam znao da se referenciraš na ovo. Znači, udaljenost ovog pravca od te točke. Znači, u ovom slučaju je C. To nam je BT, tj. To nam je B1, a BT, već smo tu izrazili, 2B1 puta kosinus od alfa. Znači, puta 2, puta kosinus od alfa je B kroz koren iz A na kvadrat plus B na kvadrat, jednostavno. Ok. I sada samo ovo dalje ukucite u kalkulator. Da li su nam sve stvari poznate? Mi 0,2 pi c. Pa jesu, čak vidimo zapravo da ćemo imati c na kvadrat. Što znači da će se ovo malo uljepšati. Mi 0i b kroz pi a na kvadrat plus b na kvadrat. Meni ovdje kaže da bi trebalo ispasti. Aha, još nam fali ovaj minus i ovdje sam stalno zaboravio dodati. Minus 1.379 puta 10 na minus 5 j tesli. Aha, to je c koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. To je čim ovo da bi bilo dva puta. To je ne dva puta, nego kvadrat toga. Zato je jutro je sve ok. Dobro. Još neko ima nekako pitanje? E, ajmo sad ovo vektorski riješiti. Ok? Ajde nek neko bude dobar pa mi samo, to ste imam ja kalkulator, sad ću ja. Znači, kako bi računali to vektorski? A to bi nam svakako trebalo, vektorski bi ovo računali svakako da ove struje nisu jednake ili da je udaljenost različita. Ali ajmo sad svejedno ovaj tu primjer izračunati vektorski. Trebao bi vam ovaj kut, jel? B kroz C. Dakle, naš c je jednak koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. To ispadne koren iz 29 cm. Ili ti ga 5.385, ma dobro, 5.2 cm. I onda je alfa arkus kosinus od b kroz c. Alfa meni ispadne 21.8015, recimo, to je 4 stupnja.
provjerite slobodno. E sad, kad bi ovo išli rješavati vektorski, to znači da jednostavno računamo i vektor indukcije B1 i B2, tj. Da ga želimo prikazati pomoću jediničnog vektora. Dakle, B, T, jednako je B1 plus B2. Rekli smo formula je mi 0i kroz 2pi c, to je za skalar od B1, a njega usmjeravamo sa jediničnim vektorom smjera njegovim. A taj jedinični vektor bi onda bio koji? Treba nam njegov kut. Nazovimo, znači ja mu povezati B1 da ima kut alfa 1 vektor, a B2 ćemo nazvati da je kut alfa 2. Koji je kut alfa 1? Koliki je kut? Kako si rekao? Super. Znači, samim time, dobro, pazi, to je zato što smo zaključili ovo. Okay? Čak i da nismo to zaključili, moglo bi to dobiti. Ali ono što je kolega rekao, znači, to je ovo tu minus alfa. 270 minus alfa. Okay? Znači, alfa 1 je 270 stupnja minus alfa. Znači opet podsjećam, kut nekakvog vektora gledamo s obzirom na pozitivni dio osi x suprotno od kazike na sat. Ok? Dobro, a alfa 2? Može, može i tako. Alfa 2 je 270 stupnja plus alfa. Ok? Odlično. E, sad, kada tako izražavamo, znači onda nam je, zapravo budemo ovako zasebno to napisati da bude jasno. B od 1 bi izrazili vektorski kao mi 0 i od 1 kroz 2 pi c, gdje je c udaljenost od vodiča prema točki t, a njegov jedinični vektor je jednak čemu? Kosinus od alfa 1 i plus sinus od alfa 1 j. Okay. A B2 je jednak čemu? Mi 0 i 2 pi c puta kosinus od alfa 2 i plus sinus alfa 2 j. Kad se to zapravo zbroji, dobit ćete isto ono što smo dobili preko trigonometrijske metode. Jel? Na vama je samo da zapravo računate način koji vam se više sviđa. A koji vam se generalno više sviđa, onaj ili ovaj način? Ok, znači on pita, a šta ako rezultatni vektor nije baš bio dolje? Dobro. Znači to bi bio primjer, recimo, da je ovo tu 3 ampera. Ok. Onda svako ne bi bila rezultati prema dolje, jer ova dva vektora ne bi bili isti. Pa vam polako. Onda samo pokušavate na neki drugi način odrediti koji je smjer ovih vektora. Ali... Opet, ovo je B1. A ovo je B2. E sad, ono što smo rekli, ne znaš zapravo koji je smjer rezultanta vektora, ali to zapravo tu nije bitno u ovom konkretnom slučaju. Zašto? Što se točno mijenja? Rezultanta neće biti samo u y osi. Sad smo rekli struja I2 je veća, što znači da će B2 biti duži nego B1. Evo, da prikažemo. Ali način na koji smo dalje odredili kutove i dalje vrijedi. Jel? Zašto? Pa i dalje znaš da je, s obzirom na y nos, ovo tu alfa, jel tak? A ovo tu, pa i dalje zbog ove činjenice da je 90 stupnja ovdje, je isto alfa. Ok? Razumeš? Dobro. Znači u ovom slučaju, molim? Samo je onda i. Tako je, u ovom slučaju samo i. E, onda ne bi bilo to. A onda uvijek se služiš recimo ovim činjenicom da
Ma, znači, kako bi stavili da nisu isti, evo, onda, da nisu isto, danas to bilo onako ovako. Recimo da je zadatak bio da se proračuna ovdje. Dobro, zapravo, znači kaj je, pa riješit ćemo dobar zadatak. Da ne prepisam, da ne prekrajam sliku 100 puta. Dobro, ajmo pogledat sad neki drugi zadatak. Kad si već pitao to, onda ćemo pogledati jedan takav sličan zadatak iz Čehovića. Kad kažem slično, mislim kao na tu temu, jel? Dakle, zadatak 3.56. Iz Čehovića. Ovo je 0.8 metara, ovo je 0.2 metara. Ovo je pravi kut. Zato kaže sljedeće. Kroz vodiče zračnog voda teku struja 2 ampera u suprotnim smjerovima. Znači, struja je 2 ampera. I zato nam kaže da su teku u suprotnim smjerovima, s tim da nam nije zadan na slici koji od njih teče. Kojim smjerom? Pa je svejedno zapravo. Označite si kako vam paše. Recimo ovako. Teku u suprotnim smjerovima. Znači, struja I i struja I. Odredite veličinu i smjer vektora jakosti jakosti magnetskog polja u točki A. Gle, sad su iste. Struje samo što su različite udaljenosti, ali opet, ni da nismo tako nešto radili već. Dakle, opet, pravo desno vi kao određujete smjer vašeg vektora. Ajmo se podsjetiti jakost polja, kako je povezana sa magnetskom indukcijom. Ako se ne naglasi ništa, dobro, istina ovdje u zraku, znači u zraku je uvijek povezanost kakva? Linearna, jel? Dobro. Što znači da ćemo samo modificirati naše formule za magnetsku indukciju? Kako nam zapravo ne izgleda formula za magnetsko polje? Isto ono samo bez mi nula. 2pi r, nazovimo r udaljenost između točke i našeg izvora struje. S obzirom da ovo skalar, ovo su obje vektorske veličine, vidimo da je vektor polja i vektor magnetske indukcije uvijek isti, to je istog smjera, ne isti. Dobro. Ajmo sad. Ovaj tu vodič stvara struju, to je stvara magnetsko polje u smjeru koji je direktno dolje. Jel? Nazovimo ovo H1. Ovaj tu element stvara magnetsko polje u onom smjeru. To je ovo tu je pravi kut. Nazovimo ovo H2. Ukupno polje u točki A je jednako zapravo vektorskom zbroju dvije veličine. I sad samo zapravo ostane nam da izračunamo njihove kuteve. H1 je očiti. Dakle, H1 je 90. Znači I kroz 2pi. Udaljenost je, nazovimo ovo x. 2pi x, ne, ispričavam se, glavno 0.2, jedinica ova tu. A jedinični vektor smjera je, znači, prema dolje, minus j. H2, polje 2, skalar određujemo na ovaj način već, puta x. I sad nam ostaje određivanje smjera ovog vektora. Dakle, ne znam, kosinus od alfa 2 i plus sinus od alfa 2 j. Mislim, tako ćemo svako iskazati jedinični vektor. Sad samo ostaje navod da taj alfa 2 iskažemo.
Alfa 2 je koji kut? Ovo je tu. Kako ćemo ga izračunati? Ovaj. Dakle, ono što vam želi reći je recimo da ako uzmemo, ako izračunamo ovaj kut, onda je ovaj kut 90 minus 100, a ovaj kut je zapravo 180 minus 100. Može i tako, ajde. Dobro, nazovimo ovo alfa. Alfa računamo arkus tangens od 0.8 kroz 0.2, znači arkus tangens od 4. Ja to ukucam. Redo mi 75.963 stupnja. Ajmo reći na 3.964 stupnja. Dakle, to je ovo tu. Ovo je tu kut, nazovemo ga beta, je 90 minus alfa, a naš alfa 2 je 180 stupnja minus beta. Što znači da to je jednako čemu? 90 stupnja plus alfa. To 65.964. Dobro. I onda se zapravo ovi elementi dalje zbroje. A za potrebu računanja ćemo trebati x izraziti. X nam je koliko? Koren iz 0,8 na kvadrat plus 0,2 na kvadrat. Reci. Koliko? Ok. Neću se uvrijediti da svaki slučaj provjerim. 0,8,2, ali daj, znači, da, zaokružite na 3 decimale barem. 8,2,5 recimo, 4,6 je tamo. Dobro, znači da ovo tu možemo izraziti na sljedeći način. I kroz 2pi. I sad imamo kosinus alfa 2 kroz x i plus sinus od alfa 2 kroz x i od minus 1 kroz 0.2. Ako nisam ništa fulao. I nam je 2 kroz 2, znači imamo 1 kroz pi tu, a ovdje unutra. Kosinus od 1.65.964 stupnja. Podijeljeno sa 0.8246. Ja dobim minus 1.1765 i a za j minus 4.706, tamo reći. To je tamo na 4, 5, 9, j. Ovo je dvojno od ovog.
Znači 0.375 i minus 0.375 i minus 1.498 j. Jedinica za polje. Amper po metru. Dobro. Ako nisam negdje full s kalkulatorom, to je bilo to. Je li ima kakve pitanja? Dakle, rezultanta nam je u kojem kvadrantu? Možem, trećem. Što je... Pa mislim da je to okej. Okay. Molim? Da, pa trebalo bi biti. Jer vidimo zapravo da je... Znači, ova tu komponenta će... Ovo će biti jače nego ovo tu, jer je ovo zapravo udaljenje. Dobro. Ima li kakve pitanja vezano za ovo? Ako nema, ajmo pogledati jedan magnetni krug. Može, da pače. Zapravo je sve jedno, to je ono što smo već pričali. Dakle, pitanje je znači... Pričali smo, to smo kad sam vam spominjao, što tiče, znači kad se uzima, znači kod pravog desnika, kad se uzima struja u palac ili struja u vodič. Zapravo ista stvar, ono što sam recimo ja sad napravio, ako pogledamo ovo tu. Ono, evo recimo ove točke, ok? Ovo je smjer struje. Rekli smo pravom desnovnika određujemo smjer magnetske indukcije u ovoj točki, ok? Znači, palac ide u struju, šta pokažu prsti, da ovo ulazi u ploču, evo magnetska indukcija. Ali, kad smo obično stavljali zapravo prste u struju ovaj tu, u kojim slučajima? Kad imamo zavojnicu, tako je, okej. Okay. E sad, tad sam, mislim, barem se sjećam, barem se mi se čini da jesam objasnio da zapravo sve jedno što će napraviti. Zašto? E, pogledajte ovaj pravac. Pravac, on je beskonačno dug. Inače se o njemu može reći da on zapravo kružnica koja ima beskonačno velik radijus. Okej? Okay? Pa ajde probajte staviti prste ove u smjer te kružnice, kako kruži ta struja i pogledajte u kojem smjeru će vam biti indukcija ove točke. Isto tako, unutra. Znači, ne možeš fulat. To je dobra stvar kod toga, jel? Isto kao ko što smo imali kod kružnog zavoja. Ok, ovo je recimo struja. Koji je smjer magnetske indukcije u središtu? Tako je, u ploču. Kad bi išao obrnuto, znači palac u... Palac, kad bi ti palac išao u svaku, u smjeru struje ovaj tu, evo recimo ovdje, vidiš da ulazi u ploču prsti. Isto zapravo tu će, u ovoj točki će biti ovog smjera, vidiš da ulazi u ploču. Znači ne možeš fulat što se tiče pravo desno vika, to je jako zgodno kod toga. Šta god napravite struju stavite u palac ili prste, dobro je. Bitno samo da ne koristite lijevu ruku, to je najbitnije. Dobro, ok. Ajmo pogledati zadatak broj 3.32. Dakle, dalje smo na zadacima i Šehovića. Imamo neku torusnu jezgru, to je magnetski krug, jel? Mislim da ova jezgra ima zračni raspon. Imamo nacrtane dva izvora pobude u njemu. Struja i od 1, N1 zavoja, struja i od 2, N2 zavoja. Znači, duljina zračnog raspora je L0 ili sigma 0, kako god hoćete reći. Zato kaže sljedeće.
Zadan je magnetski krug s jezgrom od feromagnetskog materijala i zračnim rasponom širine sigma. Odredite potreban iznos uzbude N2I2 da bi magnetski tok iznosio, znači ukupan magnetski tok unutra da bi iznosio 6 × 10⁻⁴ volt sekunde, znači Weber. Ja? Feromagnetski materijal jezgre je zadan tablicom. Dakle, imamo tablicu ovog elementa. Indukcija u teslima. Polje u amperima po centimetru. 0.4, 1, 0.6, 5, 1.5, 0.8, 2, puta 2, to je skroz 2, 0.9, 2.4, 1, 3, 1.1, 3.8, 1.2, 5, 1.3, 1.4, 1.45 i 1.5. Ovdje nam je 7.5, 12, 14.5, 19. Još nam je zadano duljina jezgre bez zračnog raspora 20 cm. 0,2 m. Duljina zračnog raspona, znači sigma 0 je 0.046 cm, znači 10 × 10⁻² m. Budemo to ljepše zapisali malo. To je 4.6 × 10⁻⁴ m. Površina presjeka jezgre je 5 cm kvadratnih. Znači 5 × 10⁻⁴ m². I prva uzbuda, N1 i N, je 400 ampera, amper zavoja. Kaj ti budu reci? Reci. A, to je, aha, sorry, to je ovaj, ne vidi se, dobro. Sigma 0, znači duljina zračnog raspora. Ovo tu. L0. Meni je osobno uvijek draže L0 pisat, pošto ovo isto je L-ovi, pa onda. Ali ovako zato kažem. Dobro. Slušam ideje. Ovo je sad recimo dosta dobro vrijeme da se podsjetimo malo onog zapravo crtanja magnetskih kruga pomoću ekvivalentnog strunog kruga. Čisto radi vježbe. Koliko bi zapravo ovdje imao, koliko bi imao element ovdje struni krug? Tako je, dva otpora i dva izvora, jel? Znači, ekvivalentni struni krug bi izgledao kako? Aha, sad damo samo pogledat smjer. To je polaritet naših uzbuda. Što smo rekli? Označite si smjer struje, da ne biste fulali. Ovaj polaritet ovog zavoja je prema gore, ovog zavoja prema dolje. Zapravo se potpomažu. Znači, ekvivalentni strujni krug bi izgledao nekako ovako. Jel? E1, E2, R i R0. Ok. Dobro. A sad slušam ideje. Kako bi ovo riješili? Reci. Možemo iznaći da je 1 i 1 i sa tim iznačavanjem možemo
Ok, znači ono što je jako bitno naglasiti je da je tok svugdje isti. To je onaj tu ekvivalent ovdje da je struja svugdje ista, jel? Ko se radi o jednostavnom, ovdje u ovom slučaju strunom, tamo mislim magnetskom krugu. Koju nam to informaciju daje? Da su B0 i indukcija u zračnom rasporu, indukcija u elementu ista. B0 i B su iste. Ok? Što znači da, s obzirom da imamo površinu presjeka, imamo zadani tok koji trebamo dobiti. To znači da zapravo B možemo izračunati. Tok je jednak B puta S. Out. 6 puta 10 na minus 4 jednako je B puta S 5 puta 10 na minus 4. B je 6 kroz 5, 6 petina. Jedan točka 2. Tesla. I toliko isto i B0. To je najočiti dio za početak. Ali zašto nam to pomaže? Molim? Dobro, možemo izračunati, da, sad pomoću tablice možemo očitati polje u samom materijalu. Polje onda, očitajte ga koliko? 5 ampera po centimetru. Traje nam amperi po metru. To je koliko? Je li veći ili manje po metru? Gledajte, ako niste sigurni, ali ozbiljno, ovo nije loša stvar koju trebate napraviti. Ako niste sigurni, dosta si napišite ovdje ampere po centimetru, pa onda to prebacite u ampere po metru. Centimetar je 10 na minus drugu metara. Zbilja možete tako pisati čisto da se ne bi zbunili. I da pače preporučim nekad. Jer vrlo lako se zezam. Dakle, 500 ampera po metru. Dakle, veći. Polje u zračnom rasporu ćemo morati izračunati. Zašto? Ona je linearno ovisno o indukciji u zračnom rasporu. Znači 1.2 kroz 4pi puta 10 na minus 7. Ostavit ću ga trenutno ovako. Pa ne znam. Iskreno, mislim da će nam trebati. To je trebat će nam sigurno. Šta nam pomaže činjenica da smo izračunali polja? Kako ćemo zapravo doći do ove uzbude? O, ne. N1 puta, znači ovo što si... Ček sam, to. Znači, raspisat ćemo drugi... Jasno mi je što želiš reći. Znači, raspisujemo drugi Kirchhoff zakon za zapravo ovaj magnetski krug. Ovo što smo mi zapravo sad napravili? Ovo je ekvivalent koji smo izračunali R i R0 i poznajemo E i znamo struju. Dosad se. Znači, zbilja možemo E2 bez problema izračunati. To je bio ekvivalent toga što se tiče strujnog kruga. U ovom slučaju, kažem, opisujemo, tj. Pišemo drugi Kirchhoff zakon za magnetski krug. I on izgleda kako? Tok je svugdje istog smjera. Ok? Dobro, još ne znamo kojeg, ali nebitno. Što znači da se uzbude zbrajaju. S jedne strane znači imamo naše uzbude, a s druge strane imamo naše trošila koja se zbrajaju pošto je struja, to je struja tok, ono slučaju struja, svud je ista. Dakle, HL plus H0, sigma 0 ili L0, kako hoćete. I sad zapravo ovdje imamo sve osim N2 i 2. Dakle, 500 puta L, to je jedna petina, plus H0, puta sigma. Minus N1 i 1, minus 400. Ajde, budem ja
I vi isto kustu Klatoč, da provjerujem. Koga? Ok, sad ću ja provjeriti. Čujem da neko već dobije drugo. A mi je koliko ljudi može dobiti različiti rezultat. Koliko ste dobili? Ja sam dobio 139.26. Dva, šest, osam, vam reći. Amper zavoja. Ja imam to rješenje, pa možemo provjeriti. To je numeričko. Zatak je broj 3.32. Odlično, taman sam taj dio ne isprintao. 139, da, više nas je dobao, ajde. Ok, super. Dobro, gledajte. Ako niste znali riješiti ovaj zadatak, tj. Ako niste imali ideju kako ćete ga riješiti, ovo uvijek pomaže. A ono, rekli smo već, raspišite sve što znate. Znači, drugi Kirchhoff zakon, tok čem je jednak, magnetska indukcija, gdje je jednaka ili različita. Podsjetite stvari koje zapravo znate, koje ne znate, inače ćete zapravo vidjeti kako ćete ih riješiti. Jel? Dobro, je li ima pitanje vezano za ovo? Itko? Pa ako nema, ajmo preći na, baš da imam što još imam pripremljeno, na još jedan zadatak. O, 3.32 smo riješili, ovo smo riješili. Ok. Glupo je reći da je zadatak zabavan, ali ovo izbilja nije loš. Koje ćemo pogledati. 3.99. Ja moram crtati na nešto ovako. Deset metara. Dakle, imamo dva polja magnetske indukcije koje imaju istu veličinu. Između njih postoji nekakav prazan prostor. Ovdje na sredini, ravno na sredini, se nalazi naboj Q koji je pozitivan i koji se kreće ovom brzinom, to je u tom smjeru. Zato kaže sljedeće. Pozitivno nabijena čestica Q je 1.6 puta 10 na minus 30 29. Jel je? Amper sekundi, znači kolona. A mase 1.7 puta 10 na minus 27 kg. Nalazi se u sredini prostora širokog 10 metara i omeđenog zidovima magnetskog polja indukcije B jednako 0.01062 Tesla označenog smjera. Čestica se počinje kretati udesno brzinom od V jednako 10 na 6 metara u sekundi. Osim početne brzine i magnetskog polja, na česticu ne djeluju druge sile. Elementarne nadležnosti.
Pa, čini mi se da da, jer ovo mi je malo presitno isprintano. Zato ja isto mislim da je ovo krivo. Da, to ja krivo vidim. Pa ćemo staviti. Definitivno. Uspio sam se isprintati ovaj krivo. Pa ne vidim baš najbolje. Zato imamo tebe. Dobro, dakle. Je li je piše? Ajde, super, provjerili ste. Znači, naboj se kreće u tom smjeru. I sad zadatak kaže, nakon koliko će se vremena čestica ponovo nalaziti u sredini između zidova, a da pri tome njezina brzina bude ponovno usmjerena udesno. Dakle, ova čestica će ući u polje ove magnetske indukcije. Na nju će djelovati neka sila. Ono će zapravo desiti da će izvrtiti. Vratit će opet ovaj prostor. Ući će ovaj element. Tu će isto polje izvrtiti. I onda će se zapravo vratiti između negdje ovdje. I zato kaže nakon koliko vremena će se vratiti na opet ovu središnju nekakvu liniju. Ok? Kažem, relativno zabavan zadatak. Ajde ovak. Ajde sad probajte svi ucrtati putanjem te čestice u vaše bilježnice, papire i što već. Da čujem kako razmišljate i što mislite kako će izgledati njezina putanja. Koji podatak vam treba da biste odredili njezinu putanju? To jest smjer sila. Ok. Dakle, ova čestica ulazi u ovo polje magnetske indukcije ovim smjerom. Čim uđe u njega, sila počne djelovati u kojem smjeru? Dakle, od V prema B. Q, V, X, B. Od V prema B. E sad, kako sila djeluje? Tako zapravo zakreće ovaj vektor. Tako zapravo se mijenja rezultanta sila. Uglavnom, ukratko, ono što će se desiti tu, gdje mi je crveni, a malo ću ovo produžiti da imamo mjesta. Dakle, čestica će ući ovdje, će ova sila izokretat, dok zapravo ne dođe do ove točke, gdje će opet izletiti odavde. I doći do ovdje. A onda, pravo desno vika, znači smjer vektora V je ovak, smjer magnetske indukcije prema dolje, znači od V prema B je ovak, i kuda zapravo ide sila. Dakle, da vam ucrtam, ovo bi sve bilo smjerovi naše brzine. Dakle, ovako, od V prema B, sila ide prema dolje. Što se dešava? Opet izokreće. Ja vam reći da se vraća na istu poziciju. Ok? I sad opet da podsjetim. Zadatak kaže nakon koliko vremena će doći na ovu centralnu poziciju. Kako bi to izračunali generalno? Imate njezinu brzinu, treba vam što onda zapravo da bi izračunali vrijeme? Treba vam put. Je li tako? Znači nas zapravo da bi izračunali T, nas zanima koliko je S. Kako ćete računati S? Ajmo se probuditi. Kako računate S? Koji dio svakako znate? 10 i 10 metara. To je ono što sigurno znamo. 2 puta 10 metara je ovo tu. Da bi izračunali ovo tu, to je zapravo jedna te ista kružnica. To je ovo je polovica jedne kružnice, ovo je polovica jedne druge kružnice, sila je ista. Znači da to je jedna kružnica. Treba nam njezin opseg. Opseg je kolike kružnice? 2πr. Ha, ono što nam treba, kažem, jest polomjer te kružnice. Imali ste sličan zadatak za pripremu iz 4. ili 5. labasa, jel? Jedno iskreno pitanje. Odakle vam formula za rješavanje tog zadatka? Tko je prepisao? Iskreno. Svi. Jesi i ti isto prepisao? Kako si dobio formulu za polomjer te kružnice? Ne. To je bio zadatak u kojem ste imali zadano
kako naboj ulazi kružnicu, onda je bilo pitanje, a gdje izlazi? Onda nije problem kad ti znaš polomjer. Jel, formula kružnice je dosta jednostavna, nisam tako. Molim? To si krivo reći. Sve pet, ali daj mi reci kako ste dobili formulu kružnica. Znači, magnetska sila je zapravo kakva? Ona ga vuče prema centru. To je ova QVB. A to je jednako? MV kvadrat kroz... A to je? Što točno? Molim? Ne, što si rekao? Što je ovo točno? Centripetalna sila. Tako je. Okay. Znači, sila magnetska nam je zapravo jednaka centripetalnoj sili. Okay. I iz toga zapravo izvlačite ovaj R. To jest, na taj način ste ga trebali izvući da niste pripisali svi labos. To jest, pripremu za labos. MV kvadrat kroz QVB. MV kroz QB. I sad se ovaj R proračuna. Znači 0.1062 puta indukcija, aha, i naboj jedan točno. Ja dobijem 1 metar od prilike. 1.00047 metara od prilike. Puta 2 puta pi plus 20. 26.28615 metara. Okay. Je zapravo duljina putanja ovog naboja. Gdje onda zapravo je t jednak čemu? V jednako s kroz t, t jednako s kroz v. Znači 10 na 6 podijeljeno sa ovim brojem dobijem poprilično velik broj. Ha, to je u sekundama, ok. 3.8042.85708 sekunde. Da. Jesam. Baš gledam. Poprilično. Ha, obrnuto. I to je isto. Ha, joj Bože mili. Jutro je. Još nisam popio prvu kavu. Puta 10 minus 5 u sekundi. Kratko. To jest, sad smo krivo i napisali formulu, ali dobro. Ok. Dobro. Ovaj zadatak mi se sviđa. Ima neko pitanje vezano za ovo? Za? Aha. Ovo tu. Znači, ovo je, znači, ova sila je zapravo, ona sila, to jest ovdje je magnetska sila, ok? Ona ga zapravo stalno vuče prema centru. Okay? A sila koja vuče element koji se giba na kružnici u centar je centripetalna. Ovo je formula za centripetalnu silu. Okay? I to je to. Iznačili smo. Da, naravno. To jest, zatak nam kaže da zapravo se brzina neće promijeniti. Da nema promjene brzine. Mislim, pa da, dobro, polje je homogeno, znači, niti, ajmo reći, ne može promijeniti
ovo je akceleraciju. A da ima onda, malo je kompliciranje. Još neko nekako pitanje? Dobro, tu zapravo završavamo danas, a ovo ostalo vrijeme bi volio da mi neke stvari pijete, ako imate nekakve zadatke, pa ćemo to pogledati.